Dobrodošli u naš 7. video iz prodaje. Danas ćemo se baviti jednom vrlo zanimljivom stvari. Danas ćemo se baviti jednim osnovnim alatom prodaje, a to je prodajni razgovor. Za početak ovog našeg videa o prodaji izgovorit ćemo jednu molitvu. Znam, možda i nije praktično za ovo, međutim to je molitva koja će nam pomoći da bi naš prodajni razgovor tekao nesmetano i tekao profesionalno. Ta molitva glasi: Bože, pomozi mi da držim usta zatvorena sve dok ne znam točno što ću reći. Prodajni razgovor, komunikacija je sa vašim kupcem, prodajni razgovor izgradnja je povjerenja sa vašim kupcem i prodajni razgovor ima nekakva svoja pravila koja svakako moramo poštovati. Držeći se ove molitve koju smo izgovorili, ona znači sljedeće: u današnjim vremenima, u kojem nitko nema baš nešto previše vremena, u kojem je vrijeme osnovni i ograničen resurs svakog od nas, prodajni razgovor koji je monoton, koji je monolog, u kojem vi predstavljate svoju firmu, predstavljate svoje proizvode i to idete naširoko i nadugačko, je svakako gubljenje vremena vašega kupca. Kakav prodajni razgovor mora biti? Kao prvo, tu ide vaš nastup. Vaš nastup mora biti siguran, mora biti primljen. Vi morate odavati sigurnost, naučeći, to jest primjenjujući sve ono što znate o svoje proizvode i usluge. Prema tome, na prodajni razgovor ne može ići početnik. Ako imate ljude koji su tek došli u prodaju firmu, neko vrijeme morat ćete im biti mentor, morat ćete im biti savjetnik da bi točno znali što trebaju reći. Ovo točno znali što trebaju reći ne znači da ćete im dati nešto što moraju naučiti na pamet. Nekakve riječi, nekakva pravila firme o prodaji. Masa prodajnih firmi griješi baš u ovome. Sastave nekakav prodajni tekst koji ljudi odlaze na teren i izgovaraju, zvučeći potpuno jednako. Tako stvarate robote koje će ljudi odmah prepoznati. Pravila prodajnog razgovora postoje, međutim svaki čovjek koji se bavi prodajom, svaki prodajni pregovarač mora unijeti nekakav svoj osobni karakter u to prodajno izlaganje. Dopustite čovjeku koji se bavi prodajom da unese svoj osobni karakter, da unese to nekako svoje široko znanje koje ima. Kako kreće prodajni razgovor? Prodajni razgovor kreće time da ćete doći, upoznati se, savladati one osnove prvoga kontakta i na kraju razgovarati sa svojim kupcem. Znam, reći ćete, prodajni razgovor treba biti na način da kupcu izgovorite sve one koristi koje će on od vašeg proizvoda ili usluge imati. Svakako, ono što budete govorili ne smije biti naširoko rasplanjeno u vašoj vlastitoj tvrtci, jer ćete tako izgledati kao čovjek koji ima kompleks niže vrijednosti. Ono što kupca zanima je isključivo njegova korist od proizvoda i usluge koje ima. Prema tome, brzo ćete prijeći na te stvari. Brzo ćete prijeći na one osobine proizvoda koji kupcu donose korist, profitabilnost ili nešto drugo. No međutim, prodajni razgovor ne sastoji se samo iz opisivanja proizvoda i usluge vašem kupcu. 80% prodajnog razgovora sastoji se od nekakvih općih tema. Prema tome, čovjek koji se bavi prodajom, čovjek koji sudjeluje u prodajnom razgovoru mora imati široko opće znanje. Tu će biti teme o nekakvim društveno-političkim stvarima, teme o vremenu, teme o trendovima, teme o sportskim događanjima. Znači sve su to stvari koje pravi prodajni menadžer, osoba koja sudjeluje u prodajnom razgovoru, mora poznavati. Prije nego što uopće dođe na razgovor, ta osoba mora imati široko znanje iz raznih područja. Na primjer, doći ćete na razgovor sa željezničarima. Morat ćete znati kako funkcionira željeznica. Doći ćete na razgovor sa liječnicima. Morat ćete znati kako funkcionira zdravstveni sustav u zemlji u kojoj radite. Prema tome, prije nego što odete na prodajni razgovor, morate se jako dobro pripremiti da bi pokrivali teme koje su od općeg društvenog značenja i teme koje su značenja za vašeg klijenta. 80% prodajnog razgovora provodi se u takozvanom neformalnom razgovoru. Neformalni razgovor je taj razgovor iz općih tema. Uvijek ulažite u svoje znanje, uvijek čitajte, uvijek pratite trendove koji se oko vas događaju i vaš prodajni razgovor bit će na visokom nivou. Onih 20% razgovora koje budete vodili u svojem proizvodu i uslugu, ono mora biti izrazito zanimljivo. Ne zaboravite da je prodajni razgovor uvijek dvosmjerna komunikacija.
Vi niste tu da bi izdeklamirali nešto o svom proizvodu ili usluzi i onda pitali kupca hoće li kupiti ili ne. Vi ste tu da bi kupcu postavljali pitanja, je li mu se neke stvari sviđaju ili ne, što misli o vašem proizvodu i usluzi, kakve su njegove osobne karakteristike. Tek takvim načinom razgovora, kada međusobno razmjenjujete informaciju, vi ćete moći doći do bitnih detalja koji će presuditi prodajni razgovor. To može samo onaj prodajni pregovarač koji postavlja pitanja svom kupcu. Koji kupca pažljivo sluša, koji ga ne prekida i koji je precizan i točan i ono što je najbitnije, izrazito kratak u svom izlaganju. Ništa se ne prodaje samo od sebe, nego uz pomoć efikasnog prodajnog razgovora, uspjeh uvelike uvisi baš u tome. Postoje neke utvrđene metode, utvrđene psihologije koje morate svakako poštivati i kojih se morate pridržavati. Psihologija svakog kupca je da on želi zadovoljiti nekakvu svoju potrebu. Potrebu koju ćete vi otkriti baš postavljanjem pitanja. Normalno, lekcije o postavljanju pitanja svakako ćemo imati kao poseban dio ovog našeg prodajnog smjera. Ono što koristite u prodaji je svakako prodajni razgovor koji se sastoji od retorike. Kakva ta vaša retorika mora biti? U prodajnom razgovoru morate biti dovoljno glasni i jasni. Sve ono što je izgovoreno tiho smatrat će se za nesigurnost ili za nekakvu, možda čak i laž. To ne znači da ćete na prodajnom razgovoru vikati. Međutim, sve ono što govorite svom kupcu mora biti glasno, jasno, izrečeno, sa nekakvim modusom koji će on svakako prepoznati. Prema tome, morate govoriti rječnikom vašeg kupca. Druga stvar koja je strašno bitna u prodajnom razgovoru je sljedeća. A to je da prodavate kupčevim očima. Što to znači? Vi ćete u prodajnom razgovoru možda imati nekakve preferencije prema nekakvom svom proizvodu i usluzi. Možda će se oni više vama sviđati. Međutim, nećete isticati prednosti tog proizvoda i usluge, nego onog za kojeg je kupac zainteresiran. Ako mu se sviđa plava boja, i vama će se sviđati plava boja, jer kupac je baš uvijek u pravu. Učinkovitost u prodaji rezultat je mukotrpnog rada na sebi, učenja na pokušajima i pogreškama, ulaganjima u vještine retorike, u vještine govorenja. Prodajni razgovor najbolje ćete vježbati prodajnim situacijama. Dogovorite što više sastanaka dnevno. Neka od 10 sastanaka dnevno, neka 9 bude neuspješnih. Oni će biti ulaganje, shvaćanje i razumijevanje i iskustvo koje ćete uložiti u onaj 10. pobjednički razgovor. Prema tome, za kvalitetan prodajni razgovor morate imati iskustva. Morate sudjelovati u prodajnim razgovorima što češće. Za kvalitetan prodajni razgovor svakako će vam trebati retorika. To je vještina uspješnog govorenja. To je vještina slušanja i vještina empatije. Retorika nije samo da vi izdeklamirate o svom proizvodu ili usluzi. Morate imati ono što je najvažnije u prodajnom razgovoru, a to je empatija. Morate pokušati razumjeti, morate svladati način na koji ćete pomoći vašem klijentu i vašem sugovorniku da ostvari svoje potrebe i želje. Prema tome vi ga morate razumjeti, morate ga nastojati razumjeti. Kakva je njegova situacija, što je ono što on želi. Morate biti spremni na slušanje apsolutno svega što vam sugovornik govori. Normalno uz neizostavni osmijeh. Kad kupac vidi, kad kupac osjeti da ste zainteresirani za njegove osjećaje, ne zaboravite, prodaja je međusobna razmjena osjećaja. Kad kupac vidi da ste zainteresirani za njegove osjećaje, puno će vam se lakše otvoriti, izgovoriti stvari, dati vam nekakve informacije koje će vam pomoći da završite prodajni razgovor. Empatija, pokušavanje razumijevanja druge osobe u komunikaciji ovdje je od izrazitog značenja. Ljudi, pa čak i oni u prodaji, imaju sjajne ideje koje nikad ne smiju provesti u djelo, jer se ih ne znaju predstaviti na pravi način. Prema tome, u prodajnom razgovoru predstavljanje vašeg proizvoda od iznimnog je značenja. Ono mora biti zanimljivo, ono mora biti profesionalno, ono mora biti usmjereno k kupcu.
Jako je bitna stvar da koristite nekakve preporuke. Jako je bitna stvar da koristite nekakva prošla iskustva kojima ste riješili nečije probleme. To svakako u prodajnom razgovoru kupcu morate prenijeti. Pogotovo ako ima nekako pitanje u svezi vašeg proizvoda ili usluge. Reći ćete mu, to smo kod prošlog kupca riješili na sljedeći način. Prema tome, jako je bitno govoriti o preporukama, jako je bitno slušati kupca, jako je bitno primiti apsolutno svaku informaciju. A sada neka pravila prodajnog razgovora. Ono što svakako, što smo već rekli, a glede vremena, to je da morate govoriti kratkim rečenicama. Rečenice sa ne više od 10 riječi. I to rečenice koje će zainteresirati vašeg sugovornika. Nitko danas nema vremena za dugotrajne monologe. Kratke i jasne riječi. Što znači kratke i jasne riječi? Vi niste ovdje da bi se došli i napravili se pametnim kako jako puno toga znate, imate milijun stranih riječi koje apsolutno nitko ne razumije. Ako već i koristite strane riječi u svom prodajnom razgovoru, svakako morate iza njih stajati i morate ih klijentu objasniti. Kako ćete vidjeti da ono što klijentu govorite nije baš sjelo na najbolje temelje? Kako ćete primijetiti da vas baš najbolje ne razumije? To ćete primijetiti prateći njegovu neverbalnu komunikaciju. U trenutku kad mu vaš prodajni razgovor postane dosadan, u trenutku kad je zabrinut, vidjet ćete po neverbalnoj komunikaciji uznagnutost glave, pomicanje nazad u stolici, zamličen izgled lica, nakrivljenu glavu, vidjet ćete da mu nešto nije jasno. U tom trenutku morate zaustaviti svoj prodajni razgovor i postaviti pitanje je li nešto nejasno, moram li nešto dodatno objasniti. Prema tome, nikada nemojte biti koncentrirani na sebe, no uvijek budite koncentrirani na svog klijenta. Pratite njegove riječi, slušajte ono što on govori i svakako pratite njegovu neverbalnu komunikaciju. Ona će vam reći da li ono što govorite pada na plodno tlo. Prema tome, kad nešto prodajete, kad se bavite prodajnim razgovorom, morate jasno i glasno razgraničiti i naznačiti glavne ideje. Zato možete koristiti nekakva optička pomagala. Ako je glavna ideja vašeg prodajnog razgovora da kupac u svom poslu uštedi nekakav novac, da je to profitabilnost, to ćete morati jasno naznačiti. Našim proizvodom i uslugom, našim strojem, vi podižete kapacitet svoje proizvodnje i tako smanjujete troškove. Normalno, to je u situaciji da prodajete strojeve. Prodajete nekakav informacijski softver, prodajete poslovne sustave. Kupcu jasno i glasno, u trećoj rečenici, nakon upoznavanja, trebate objasniti da će on informatičkim umrežavanjem imati puno više kvalitetnijih, preciznijih i brzih informacija nego što ima njegova konkurencija. Prema tome, ono što vaš proizvod donosi kupcu, morate jasno i glasno naznačiti da bi ga zainteresirali i da bi prodajni razgovor išao dalje. Te glavne ideje morate jasno naznačiti već na početku prodajnog razgovora. Normalno, razgovor o cijeni ostavljate za kraj prodajnog razgovora. Normalno da je razgovor o cijeni jedan jako bitan dio prodajnog razgovora. Međutim, cijenu kupac neće moći poimati, neće moći razumjeti dok nije shvatio koje koristi, koje prednosti i što je ono to što on dobija svojim proizvodom ili uslugom. Ako ikako možete, razgovor o cijeni ostavite za sami kraj. Ako vam kupac postavi pitanje, a koliko je cijena svega toga, recite mu da ćete cijenu malo ostaviti na stranu, da mu pomognete objasniti koje su to koristi koje on dobija od proizvoda ili usluge, da bi tu cijenu što bolje razumio. Razgovarati na početku prodajnog razgovora o cijeni nije isto što i na njegovom kraju. Baš iz razloga da kupac shvati što vašim proizvodom dobija. Jako bitna stvar u prodajnom razgovoru da izbjegavate klišeje. Neke stvari o kojima apsolutno svi pričaju. Ni riječi neka ne bude o ekonomskoj krizi. Ako vam kupac govori o ekonomskoj krizi, teškoj situaciji, to će vam govoriti 80% kupaca, vi ćete ih pomno i pozorno slušati. Međutim, riječ kriza nikada neće izaći iz vaših usta. Nego baš naprotiv nekakav podržavajuća izjava kojom ćete reći da baš vašim proizvodom i uslugom se svladava kriza i otvara se nekakva nova mogućnost za vašeg klijenta. Strašno je bitno saslušati
a ne koristiti te klišeje u kojima apsolutno svi govore. Druga stvar koju trebate izbjegavati u prodajnom razgovoru su svakako žargoni. Žargoni i lokalizmi. Nekakve lokalne riječi kojima apsolutno ljudi iz okoline govore. Vi morate biti profesionalac, morate paziti na gramatiku i morate točno se pridržavati nekakvih pravila govorenja. Normalno, u situaciji gdje dolazite s kupcem i on zahtijeva da se razgovara žargonski, tada ćete preći na žargon, tada ćete preći na lokalizme, ali samo isključivo da bi govorili jezikom auditorijuma. Čak i ako vam neko govori žargonom, ne morate mu odgovoriti na taj isti način. Isključivo u slučaju da on to zahtijeva. Tako se prilagođujete. Tako se odvajate od mora prosječnih, koji misle da kupca dobijaju isključivo stvaranjem prijateljstva. Stvaranje prijateljstva u prodaji stvara se isključivo povjerenjem. A to je kad kupac u vas stekne povjerenje da ste profesionalac, da gramatički točno govorite i da se točno pridržavate nekakvih pravila prodaje. Tek kad on osjeti sigurnost da se na vas može osloniti, to je osnova za izgradnju daljeg prijateljstva. Masa ljudi koji se bavi prodajom griješi pokušavajući stvarati nasilno prijateljstvo već u samome razgovoru. Podilazeći kupcu, tapšajući ga po ramenu, to je pretjerana intimizacija koju 90% kupaca ne vole. Vi ste profesionalac. To što vi ne inzistirate na prijateljstvu ne znači da nećete biti ugodni. Vi ćete biti ugodni, otvoreni, raspoloženi, nasmiješeni, sigurni, ali profesionalac. Profesionalac koji je došao tu da pomogne kupcu, da bi kupac riješio nekakve svoje dileme. Odgovorio na nekakve njegove pitanja i primjedbe, dao kvalitetan i adekvatan odgovor i riješio bilo kakav problem. Vršite postupne prijelaze. Što to znači? To znači, ako već imate nekakav prezentacijski materijal koji pokazujete svome kupcu, na kraju u PowerPointu, te prijelaze između slajdova koje mijenjate morate zamaskirati svojim govorom. Najgora je stvar kad dođe do one nezgodne tišine, do one naelektrizirane atmosfere u kojem kupac i svi drugi čini se da se dosađuju. Vi uvijek morate popuniti praznine sa svojim razgovorom. Najbolje će to biti ako postavite nekako pitanje. Je li vam se proizvod svidio? Što vi mislite o proizvodu? Ima li nešto što bi vi htjeli unaprijediti? Znači morate sa kupcem izgraditi to međusobno povjerenje. Govorenje bez razmišljanja je isto tako kao i pucanje bez nišanjenja. Uvijek razmislite o onome što ćete sljedeće reći. Neka vas ne vodi isključivo samo situacija. Kad dobijete nekako nezgodno pitanje, prvo 2 puta promislite prije nego što nešto odgovorite. Uvijek je bolje držati usta zatvorenima nego progovoriti i dokazati da si glup. U svakom slučaju, vi ste tu da bi kupcu ulili ono traženo povjerenje. Što manje govorite, pustite kupcu govor. Vaša uloga u prodajnom razgovoru mora biti savjetodavna. Postavite nekakve osnovne smjernice i pustite razgovor kupcu. I nikada ne zaboravite postavljati pitanja. Jer osoba koja postavlja pitanja uvijek vodi prodajni razgovor. To je dobar način na kojem djeca manipuliraju roditeljima. Zašto djeca uz onu znatiželju koju imaju stalno postavljaju pitanja zašto ovako, zašto onako? Roditelji su ti koji su u tom trenutku pasivni. Oni odgovaraju na pitanja svoje djece. Dijete je ono koje je proaktivno, postavlja pitanja. A roditelji, bez obzira što su ponosni, što tu djecu educiraju, su u biti u pasivnom položaju. Isto je tako i u prodajnom razgovoru. Postavljanjem pitanja, vi ste proaktivni. Postavljanjem pitanja usmjeravate razgovor u smjeru u kojem baš vi želite. Što manje govorite, a i kad govorite, postavljate što više pitanja. Na stvar, kako smo već rekli, pređite odmah. Normalno, nakon onog početnog upoznavanja, nakon onih razgovora o nekakvim općim temama, pređite na stvar odmah i recite koje to koristi i karakteristike proizvoda pašu vašem kupcu. Vašu poruku, vašu profesionalnost ne prenose isključivo samo riječi, koje normalno moraju biti izgovorene zanimljivo, glasno i jasno. Ono što je bitno je ugodna boja glasa. Karakteristika svih prodavača koji ispjevaju je ugodan glas.
Glas koji ste vježbali, glas koji ste pripremali. Taj glas nikada ne smije iskazivati pretjerane emocije ili premalo emocije. Glas mora biti pun energije, glas mora biti ispunjen samospoznajom, glas mora biti ispunjen vjerovanjem u samoga sebe. A isto tako okrenuti prema kupcu. Profesionalan glas i boja tona strašno je bitno u prodajnom razgovoru. Kako smo već rekli, prodajni razgovor dvosmjerna je komunikacija. Nikada nemojte zaboraviti uključiti sugovornika u razgovor. Na koji način? Pogađate, postavit ćete mu pitanje. Uvijek, u svakom prodajnom razgovoru, riječima morate iskazati poštovanje. Kad vam sugovornik nešto govori, zahvalit ćete mu na onome što je govorio. Ako vam čak i prigovara, zahvalit ćete na prigovoru i konstruktivnoj kritici i tek onda krenuti dalje. Nikad nemojte zaboraviti reći hvala. Nikad nemojte zaboraviti potvrditi nekako mišljenje svoga kupca, bez obzira bilo ono dobro ili ne. Kasnije u prodajnom razgovoru, kada oko toga budete raspravljali, postavljanjem pitanja, vi ćete situaciju odvući na svoju stranu. Međutim, vaš sugovornik zaslužuje isključivo vašu koncentraciju i riječi poštovanja kojim ćete iskazati zahvalnost, jer vas je primio, jer vas je saslušao ili vam dao nekakvu dobru ideju. Uvijek budite sa klijentom. Neka on osjeti da ste tu da mu pomognete. Najbitnija stvar koju ne smije osjetiti je prisiljen da nešto kupi. Uvijek kad idete u prodajni razgovor, on mora zvučati neobavezno. Kupac nikad ne smije biti pod pritiskom da mora kupiti. Tek u tom slučaju, kad ste vi kao konzultant, kao osoba koja pokazuje prednosti svoga proizvoda, vi ste na pravom putu prodaje. Za sam kraj ovog našeg videa o prodajnom razgovoru, najvažnija stvar, a to je ono što je najvažnije u prodajnom razgovoru, bez obzira primali vi kupca u svoj ured ili dolazili kao gost u njegov, uvijek nas bitno stvoriti domaći teren za igru. Što to znači? To znači morate stvoriti pozitivnu atmosferu. U vašem govoru, u vašoj neverbalnoj komunikaciji ne smije biti gesti, ne smije biti riječi podozrenja, sumnjičavosti, predrasuda ili nervoze. Svaka predrasuda u biznisu nije dobra, pa bilo kakva ona bila. Isključite sve predrasude, otvorite um, budite sigurni, isključite iz uma onu situaciju da morate prodati, tako ćete se riješiti one nervoze. I još jednom da ponovimo, ta ugodna atmosfera stvara se zahvaljujući sposobnosti menadžera prodaje da na život i na svoj poziv gleda sa pozitivne strane. Vi ste tu da riješite probleme, vi ste tu da zatvorite ciklus stvaranja profita za firmu. Bez prodaje nijedan drugi dio firme ne bi apsolutno ništa zaradio. Vi ste tu da ostvarite kupčeve želje, vi ste tu da izgradite povjerenje. I na kraju ponavljam onu najvažniju stvar. U svakom prodajnom razgovoru kupac mora biti neopterećen, oslobođen pritiska da nešto mora kupiti. Tek tada vi ste na pravom putu ka uspješnoj prodaji.